2017. godine svetski mediji su podijelili priču o tome kako je u Peruu navodno pronađena mumija koja svojim izgledom više podsjeća na vanzemaljca nego na čoveka. Mumija je imala izduženu glavu i samo 3 prsta na svakoj ruci, a pored ove je u istoj regiji pronađeno još sličnih mumija sa sličnim karakteristikama. Pronađene su u blizini Naske u Peruu, regiji poznatoj po skupini ogromnih geoglifa napravljenih na pustinskom tlu. Ovi geoglifi se često povezuju sa vanzemaljcima, tako da nije čudno što su i ove neobične mumije odmah povezane sa istima. Ipak, o čemu se ovdje zaista radilo? Da li smo zaista pronašli dokaz da su drevni narodi Južne Amerike bili u kontaktu sa vanzemaljcima? Da li su ovo samo mumije običnih ljudi ili se radi o nečemu trećem? Najpoznatija od ovih mumija ima izduženu glavu, 3 prsta na svakoj ruci i nozi, za života je vjerovatno bila visoka 168 cm, nema uši, samo malene rupe i prekrivena je nekakvim belim materijalom nalik na gips. U junu 2017. godine web stranica pod nazivom gaja.com objavila je video o ovoj mumiji. Njihov tim istraživača je otišao u Peru kako bi pogledali mumije i započeli su istragu sa navodnim istraživačima i naučnicima. O tome zašto sam rekao navodnim ćemo malo kasnije. Obavljena su rendgenska skeniranja koja su dokazala kako ovo nisu samo obične gipsane figure, ova mumija nije lažnjak. Sadrži kosti i čini se i meko tkivo koje je prirodno mumificirano. Metoda radioaktivnog ugljenika pokazuje da je ova osoba živala negdje između 245. i 410. godine nove ere. Profesor Konstantin Korotkov iz Rusije, koji je bio deo istraživačkog tima, izjavio je kako tkivo ima hemijski sastav koji ukazuje da su mumije uistinu ljudi. Njihova DNK sadrži po 23 para kromosoma, baš kao i kod ljudi. Iskreno, kad sam prvi put video članke o ovim mumijama još 2017. godine, pomislio sam u sebi, ovo su obične gipsane figure, nema teorije da će neko da povjeruje da su ovo stvarno vanzemaljci. Ipak tada sam više manje ignorisao ovaj slučaj, zato nikad nisam napravio video o ovome i nisam donedavno znao da ove mumije zapravo u sebi imaju prave kosti i meso. Tako da kada sam shvatio da su mumije zaista prave, odlučio sam se vratiti na ovaj slučaj i primetio sam dosta zanimljivih komentara ljudi na internetu. Mnogo ljudi se zapravo pita zašto nema nekih novih članaka o ovim mumijama, a neki čak veruju kako je vlada zataškala dokaze kako neka navodna istina ne bi došla na video. Ipak, nakon što sam krenio malo da istražujem o ovom slučaju, nešto mi je zapalo za oko. I sada se vraćamo na one navodne istraživače od malopre. Zato što se čini da su svi ljudi koji su radili na ovom slučaju zapravo amateri i nemaju veze sa arheologijom. Prva stvar, profesor Korotkov, kojeg sam malo prespomenuo, je, prema nekim izvorima, deo tima sa ITMO univerziteta u Sankt Petersburgu, međutim nije spomenut na njihovoj službenoj web stranici. Također, ljudi su primetili kako je Korotkov osoba sumnjive istorije. Prethodno je tvrdio kako je pronašao način da uslika dušu kako napušta ljudsko tijelo. Nadalje, jedan od prvih koji se zainteresirao za ovaj slučaj je meksički novinar Jaime Maussan. Međutim, mnoge njegove istrage koje je obavio u meksičkim medijima, koje su uglavnom bile povezane sa NLO-ima, rezultirale su kontroverznim pogreškama, koje su narušile njegov kredibilitet i pretvorile ga u kontroverznog ufologa. Nadalje, poreklo ovih mumija je nepoznato. Sve što smo vidjeli u člancima i snimcima su same mumije, nema nikakvih fotografija ili snimaka njihovih grobnica ili uopšte lokacija gdje su pronađene. Nema nikakve keramike ili drugih predmeta koji su sa njima bili zakopani i ono što je najinteresantnije, osoba koja je navodno pronašla mumije je ni manje ni više pljačkaš grobnica. Iako su iz prve pokušali prikriti njegov identitet nazivajući ga Mario Peruanac, njegovo pravo ime je eventualno pronađeno. Mada, kako to inače biva, ta informacija nije došla do mnogih stranih medija. Njegovo ime je Alejandro Benedicto Rivera Sarmiento. Tvrdio je kako je mumije pronašao u provinciji Palpa u regiji Ika. Sveukupno je pronašao 6 ovakvih mumija, od kojih je svaka bila prekrivena bijelim materijalom. Alejandro se 2007. godine pojavio u medijima kada je bio uhapšen zajedno sa 10 drugih ljudi zbog raznih prevara koje su počinili. Ovdje se radilo o krivotvorenom novcu i lažnom zlatu. Zatim 2010. godine se ponovo pojavio u medijima kada ga je policija uhapsila zbog skrnjavanja i pljačkanja grobova drevnih južnoameričkih civilizacija, što se karakterizira kao zločin protiv kulturne baštine. Dakle, osoba koja je pronašla mumije ima istoriju prevara ljudi sa lažnim zlatom i krivotvorenim novcem i sa skrnjavanjem arheoloških nalazišta. Tim istraživača je sačinjen od ljudi koji uopšte nemaju veze sa arheologijom, a zatim imamo i web stranicu koja je proširila priču gaja.com koja ima istoriju objavljivanja pseudonauke, teorija zavere i paranormalnih tvrdnji. Da, ovo izgleda poprilično uverljivo. Paleontolog Julien Benoit sa univerziteta u Montpellieru u Francuskoj pregledao je snimke mumija. Mumija naziva Luisa ima glavu koja je zapravo pripadala ljami. Druga mumija, prozvana Josefina, ima mali štap oko vrata koji joj drži glavu ispravno. Mumija naziva Marija, sa kojom smo započeli ovaj video, je ljudsko telo koje je bilo mumija, ali su noge i ruke unakažene kako bi izgledalo kao da imala po 3 duga prsta. Zaključak je kako se ovdje ne radi o nikakvim vanzemaljskim mumijama. Ovdje se radi o grupi prevaranata koji su mislili na ovome da zarade. Na engleskom se za ovakve ljude koristi naziv con artist, što je u suštini osoba koja vara druge ljude tako što će ih ubediti da veruju nešto što nije istina. Koliko sam video na internetu, ovi ljudi su posjetiocima naplaćivali dosta novca kako bi mogli doći i pogledati mumije, a i profesor Korotkov je napisao knjigu o ovim otkrićima. Ako ste verni pratitelji kanala, možda vas je ovo podsjetilo na jedan drugi slučaj, onaj perzijske princeze iz ranih 2000-ih. U Latinskoj Americi se često koristi izraz guakeo, koji označava pljačkaše grobnica. Pojam se koristi u svim zemljama s kulturnom baštinom drevnih naroda Anda. Prema procenama stručnjaka, godišnje se oko 20.000 arheoloških predmeta ilegalno iskopava i izvozi iz Perua, što predstavlja stalnu opasnost za očuvanje kulturne baštine. Praksa pljačkanja grobnica je široko rasprostranjena, a arheološki ostaci pronađeni su na mestima poput Argentine i SAD-a u privatnim kolekcijama ili na crnom tržištu. Države poput Perua nisu baš najbogatije i dosta stanovništva je siromašno, tako da je za njih pljačkanje grobnica i prodaja antikviteta isplativ posao, a nije redak slučaj da se dešavaju i prevare povezane sa lažnim mumijama, a ovo je savršeni primjer. Ono što se desilo u ovom slučaju vjerovatno jeste da je skupina ljudi pronašla prave mumije, unakazila ih, prekrila ih belim materijalom nalik na kreć kako bi sakrili sva oštećenja, te na njima pokušali zaraditi ogromne novce, pretvarajući se da pripadaju vanzemaljcima ili nekakvoj nepoznatoj ljudskoj rasi.